idemo upoznati nasljednike Nikole Tesle. Skupina znanstvenika sa Zagrebačkog fakulteta elektrotehnike i računarstva posljednjih godinu dana intenzivno proučava ponašanje pčela. Oni su dio velikog europskog znanstvenog projekta vrijednog 6 milijuna eura i pčelama se ne bave da bi povećali proizvodnju meda. U našoj idućoj priči doznaćete može li izučavanje kretanja pčela u košnici jednoga dana smanjiti gužve u prometu i kakve veze pčele imaju s internetom. Na prvi pogled, ovo je samo jedan od brojnih laboratorija Zagrebačkog fakulteta računarstva i elektrotehnike. No, četvorica znanstvenika u njemu posljednjih godinu dana opsesivno proučavaju ponašanje pčela. Europska unija dodijelila im je 5 milijuna kuna da istraže može li se gotovo savršen raspored uloga u pčelinoj košnici primijeniti na rad velikih tehničkih sustava, od lakšeg upravljanja prometom do distribucije energije. Kroz evoluciju oni su očito izgradili određene mehanizme koji su sigurno vrlo, vrlo efikasni, jer u protivnom takve bi zajednice propale. Kad bismo mi uspjeli te evolucijske algoritme, način ponašanja, kako to rade pčele, odgonetnuti, tada bi definitivno i u konkretnom slučaju naš promet u gradovima bio znatno efikasniji, jer svaki semafor bi mogao donositi odluku ovisno o trenutnoj situaciji, jer zapravo svaki semafor, ako ga promatramo kao nekakvu lokalnu jedinicu, zna što se događa u njegovom raskršću. Dakle, ne treba neki centralni sustav koji će govoriti na razini grada što se događa. A upravo to je način na koji funkcioniraju i pčele. Ferovci ih proučavaju pomoću sofisticiranih uređaja koje su sami izradili, kako primjerice reagiraju na toplinu ili vibracije. Jednoga bi dana, uvjereni su, to moglo pomoći i u učinkovitijem korištenju energije. Vjerojatno će u budućnosti svako domaćinstvo zapravo biti mala elektrana, mala centrala, mali proizvođač energije. I veliki je problem, odnosno pitanje, kako riješiti protok energije u takvom sustavu. Kada ću ja proizvoditi energiju kao domaćinstvo, odnosno kada ću uzimati energiju iz drugih domaćinstva. Dakle, kako ćemo dogovoriti tko će kome davati, odnosno uzimati energiju. Dok zagrebački znanstvenici promatraju pčele, kolege iz Francuske i Austrije u sklopu istoga projekta istražuju akvarijske ribe. Neka istraživanja već pokazuju da ljudi, koristeći nove tehnologije poput sveprisutnog Facebooka, nerijetko funkcioniraju kao jato ili roj. Sustav tehnički koji su ljudi napravili, koji pokazuje neke fenomene koji se pojavljuju i kod rojeva i kod jata, su na primjer društvene mreže, na primjer i u analizi, znači kreiranju društvenih mreža, isto postoje neki mehanizmi koji su usporedivi sa ovime što istražujemo. A baš društvene mreže prije desetak su godina od studenata iz Silicijske doline učinile milijardere. Može li laboratorijski rad sa pčelama među ferovcima izroditi nekog novog Marka Zuckerberga? Pa osobno bi se rađe uspoređivao sa Brinom i kak se ovaj drugi iz Googla, ali... Takvi projekti su projekti koji mogu imati visok značaj za društvo, ali isto tako su projekti visokog rizika. Dakle, ajmo reći da Europska unija ide u kockanje zbog toga što na neki način misli da će takva tehnologija, ako se razvije, imati vrlo veliki upliv na društvo. Međutim, to može i pasti u vodu. Dok se pčelari žale na pomor pčela zbog tople zime, ferovci traže odgovore na neka druga pitanja i nisu nestrpljivi da ih dobiju odmah. U petoj godini projekta predviđa se primjena tih algoritama na druge sustave, odnosno na tehničke sustave koji su do sada bili centralizirani. Recimo, za nekakvih 4 godine, ako sve bude onako kako je planirano, bili bi rezultati koji bi se mogli primijeniti u zajednici. Tehnologija se tako dijelom vraća savršenim uzorcima iz prirode, ribama i pčelama.